Podignuta je optužnica za zločin protiv čovječnosti na području Srebrenice, saopćeno je to iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tužitelj posebnog odjela za ratne zločine podigao je optužnicu protiv Milinka Živanovića, rođenog 1946. godine u Ratkovićima, općina Srebrenica. Optuženi se tereti da je kao general i komandant Drinskog korpusa Vojske Republike Srpske 1995. godine kao učesnik udruženog zločinačkog poduhvata vršio planiranje i rukovođenje aktivnostima jedinica Drinskog korpusa. Riječ je o rasprostranjenom i sistematičnom napadu usmjerenom protiv bošnjačkog civilnog stanovništva na području Srebrenice i Žepe, navedeno je iz tužilaštva. U optužnici se navodi da je optuženi počevši od marta 1995. godine pa do sredine jula te godine, u više navrata izvršio blokiranje zaštićene zone Srebrenica, spriječavao snabdjevanje, kao i naredio artiljerijske napade na civilno stanovništvo i ciljeve na području Srebrenice, kako bi se stvorili nepodnošljivi životni uvjeti i civilno stanovništvo prisililo da napusti svoje domove i imovinu. Nadalje, optuženi se tereti da je vršio mobilizaciju svih raspoloživih vozila i potrebnog goriva s ciljem prisilnog progona civilnog stanovništva sa područja Srebrenice, kao i transporta zarobljenih muškaraca i dječaka koji su prisilno odvojeni radi ubijanja. Optuženi se također tereti da su vojne i policijske jedinice pod njegovom komandom učestvovale u zarobljavanju više hiljada muškaraca i dječaka sa područja Srebrenice na putnoj komunikaciji brat Tunac Milić, kao i njihovom nezakonitom zatočenju i transportu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine navode iz optužnice dokazivaće pozivanjem većeg broja svjedoka kao i iznošenjem većeg broja materijalnih dokaza, uključujući i dokumentaciju dobijenu saradnjom sa tužilaštvom i Međunarodnim krivičnim sudom u Hagu.